će doživjelo pojedini stres. Naime, sa svakim trudom dolazi do smanjenja dotoka kisika u plod. Ako je zdrav, on ima svoje sposobnosti prilagodbe i savladava naporama s kojim se suočio nakon mjeseci mirnog, ali vrlo burnog i dinamičnog razvoja u okruženju sigurnosti majčinog trbuha. Dolazeći na ovaj svijet, novorođenče je zapljusnuto s mnoštvom različitih podražaja na koje je ono sposobno, ali na neki način i primorano reagirati. Temperatura majčinog tijela je po prilici negdje 37 stupnjeva, takva je temperatura plodove vode. Plod pliva u tami i relativnoj tišini, poslušajući otkucaje majčinog srca i prigušene zvukove iz okoline. U trenutku porođaja zapljusnuto je hladnoćom okoline u kojoj nema toploslankaste slane vode, snažnim zvukovima majke koja je obično stenje, zdravstvenog osoblja koja je obično glasno bodri majku, snažnim i svjetlom lampe uperene u smjeru odakle izlazi glavica djeteta, novorođenče će morati uspostaviti sve za život važne funkcije. Nešto je drugačije pri porođaju u kadi, to sam jučer vam nešto rekla, gdje naglo rashlađivanje novorođenčeta ne nastupa tako drastično, a zbog manjeg osjećaja boli tijekom porođaja u majke, manji je stres u novorođenčeta. Stoga je novorođenčad rođena u kadi neobičajeno sumirna i tiha, što predstavlja nekako iznenađenje za okolinu koja je navikla na drugačiji stereotip ponašanja da novorođenče krepko plače. Disanje koje nije bilo uspostavljeno za vrijeme dok je bilo u maternici zasigurno je najteža i najvažnija kušnja za novorođenog čovjeka. Iako je pokret disanja dijete vježbalo za vrijeme boravka u uterusu, ipak to disanje osim vježbanja dišnih mišića nije niti približno bilo nalik na ono koje se uspostavlja u trenutku rođenja. Na posljetku novorođenče živi najdramatičniji trenutak u svome životu, odvajanje od majke, odnosno presjecanje pupkovine. Taj trenutak fizičkog odvajanja od majke je za novorođenče težak, a u psihičkom pogledu odvajanje od majke će se nastaviti tijekom i dugog razdoblja nakon rođenja. Kada govorimo o osjećajima novorođenčeta, moramo znati da je ono sposobno osjećati bol, reagirati na vanjske podražaje, vidjeti, okusiti, učiti, prepoznati. Prema novorođenčetu se nakon porođaja moramo ponašati nježno, brižno, izbjegavati svaki prekomjerni podražaj koji u njega može izazvati dodatnu uznemirenost. U trenutku porođajnog stresa, koncentracija adrenalina u novorođenča je koja je 300 puta viša nego u mirnom stanju, a usporediva je s koncentracijom adrenalina u odrasle osobe koja je preboljela srčani udar. Tako visoka koncentracija adrenalina uvjetuje na neki način i ponašanje djeteta. Ono je oko 45 do 60 minuta u stanju pojačane budnosti i uzbuđenja zbog svega što je se događalo oko i za vrijeme porođaja. Zato je jučer smo govorili da je važno koža na kožu staviti odmah dijete na vaš trbuh, odnosno u području srca da osjeti blizinu, toplinu i jednu sigurnost. Osim toga, opasnost od gubitka topline zbog mokre kože i hladnije okoline dodatno povećava postojeći stres, te je stoga neobično važno novorođenče što prije ukloniti iz vlažne okoline, dobro ga osušiti, umotati ga u nekakvu toplu pelenu ili toplu dekicu tako da dijete se ne rashladi. Jer dijete ima veliku površinu kože obzirom na težinu i kad bi ga se izložilo da bude golo, vrlo brzo bi se rashladilo. Disanje novorođenčeta osim sušenja i sprečavanja pothlađivanja ima za cilj uklanjanje krvi s novorođenčeta i poticanje na uspostavu životnih funkcija dodirom. Nakon rođenja potrebno je izbjegavati svaku grubu manipulaciju, to smo već rekli. Ovako, ovo kupanje i kontakt koža na kožu, vidite ove bijele naslage, to je takozvana Wernickska zeoza, to je masne naslage, čak je dobro da sestre u rodilištu to malo i utrljaju, na taj način se štiti onaj površni dio kože. Tako da kažem, dobro je da se to sve skupa dobro malo utrlja. Za novorođenče je neobično važno da se najprije susretne s majčinim, a ne bolničkim mikroorganizmima. Stoga je golo dijete potrebno staviti na kožu majke, pokrivajući ga odozgo toplim pokrivačem.
majčino će tijelo proizvesti dovoljnu količinu topline sprečavajući podhlađivanje i to bi trebalo trajati minimalno 60 minuta. Pri tome je važno da novorođenče i majka po mogućnosti i otac pogledom uspostave neposredni direktni kontakt s djetetom, što će za novorođenče, ali i za roditelje biti od neprocjenjive važnosti za uspostavljanje roditeljstva i za započinjanje međusobne veze. Naravno da dijete malo kad se rodi mutnije sve to vidi i zato je uvijek preporuka mamama kad imaju na sebi nekakvu spavačicu, pidžamu, da to budu svijetle, nježne, pastelne boje, da dijete to bolje uočava. Znači nikakve tamne nijanse. Nakon kratkog kontakta novorođenče će biti kasnije sposobno prepoznati majčin lik među fotografijama drugih žena. Kontakt kožu na kožu, majke i djetete trebao bi trajati, rekli smo, 60 minuta. Prvi podoj i pregled. Taj prvi podoj je od ogromne važnosti i za majku i za novorođenče, jer smanjuje napetost te rješava novorođenče mnogih frustracija zbog odvajanja od majke koja je nastupila u trenutku rođenja. Tako se zadovoljava i potreba majke koja želi pregledati dijete, uvjeriti se da je sve u redu, želi ga pomirisati, vidjeti njegove ruke, prstiće, pričati mu, stječući na taj način važno iskustvo uspostave međusobne veze. Samo oko 10% majki ima negativne osjećaje vezane uz novorođenče neposredno nakon porođaja koje se kasnije gube. O važnosti kontakta koža na kož govori i činjenica da se ono preporučuje učiniti i s ocem djeteta kada zbog bilo kojeg razloga majka, to smo jučer rekli za carski rez, ako je carski rez jako je važno da je otac tu. Zdravo se novorođenče od zdrave majke ne bi trebalo odvajati u rodilištu, znači mi sad imamo po svim rodilištima rooming in, znači kinderbeti su pored vas u sobama, tako da vi u svakom trenutku možete reagirati kad osjetite da je dijete budno, da ga treba hraniti itd. Ja se sjećam da puno godina je bilo da su djeca išla sva u novorođenačku sobu i nisu majke imale mogućnost, nego kad bi sestre donosile djecu na hranjenje, to bi trajalo nekakvih pola sata, nosile natrag u dječju sobu. Iznimno, ako sa djetetom nešto nije u redu, onda dijete ide u novorođenačku sobu jer je tamo veća kontrola pedijatra i sestara zbog disanja, zbog srčanih akcija itd. Tako da ovo je sad mislim jako dobro što su djeca s vama u sobi. Majka se treba dobro odmoriti, znači odmorna mama, naspavana mama, ako je ikako moguće, ja uvijek kažem spavajte, kad beba spava, spavajte i vi. Jer iz početka prvi, drugi, peti dan možda ćete još i moći izdržati, no međutim sedmi, deseti dan već ste preumorni i posustajete, jer u toku noći će biti puno buđenja, tako da i taj vaš san je onda isprekidan. Ono što bi ja isto zamolila, i kad dojite, i kad spavate, isključite mobitele, nekako probajte osigurati što veći mir. Obrasci ponašanja novorođenčeta. Znači, sad ćemo ići, znači, koje je stanje i kako se dijete ponaša. U dubokom snu, kad je dijete u dubokom snu, gotovo ne odgovara na podražaje. Zaštita tijekom odmora, ravnomjerno diše, bez pokreta, teško ga je probuditi, sporije kucanje srca. Lagani san. Spavanje s brzim pokretima očiju, to je REM faza, predstavlja 80% sna, povremeno meškoljenje ili pokreti, nepravilno disanje, smješkanje, sisanje, pokreti rukama i nogama. Ospanost. Stanje ni budnosti ni spavanje na neke podražaje odgovara, na druge ne. Pokreti očnim kapcima, oči su bile otvorene ili zatvorene, disanje brzo i površno. Najčešće mi mame znaju reći da su u ovoj fazi pospanosti. Niti spavaju, niti su budni, izgledaju umorni. To se najčešće događa prve te neke dane kad bilirubin padne, znači kad žutica nestane, onda imaju tu potrebu biti malo više budni.
Mirna budnost je optimalno za međusobno upoznavanje i druženje, mirno gleda i sluša, malo pokreta, traje od nekoliko minuta do pola sata. Aktivna budnost, živahno je, miče ekstremitetima i glavom, lagano je uznemireno, osjetljivo na poticaje, odgovara povećanu aktivnost. Plač, neutaživ plač bez odgovora na pokušaje umirivanja, disanje je nepravilno i površno, sposobnost umirivanja je različita kod svakog novorođenca. Plač je znak i poruka roditeljima da nauče prepoznati razlog plača. U ovoj aktivnoj budnosti je u principu bi bilo dobro da dijete odmah stavljate na prsa. Znači, ako dođe u fazu plača, jako ga je teško smiriti, jako je teško dijete postaviti znači, na prsa. Znači, nemojte čekati da se rasplače, nego dok je budno, ono aktivno, staviti na prsa. U vrijeme kad se dijete odmara, potrebno je staviti na prsa, čim se počne, rekli smo, meškoljiti. Novorođenče možda neće svaki put htjeti sisati na način kako vi to zamišljate, a držanje bradavice u ustima za dijete je jako važno. Ti prvi podoji su važni za uspostavu dojenja. Kada novorođenče staviti na prsa? Naime, dijete siše zbog toga što se želi nahraniti i to je takozvano nutritivno sisanje. No ono siše i onda kad želi biti blizu majke i zadovoljiti neko od svojih psihičkih potreba, takozvano nenutritivno. U nas vrlo često postoje predrasude da dijete ne treba stavljati na prsa dok ne dođe mlijeko, što je sasvim pogrešno jer su ta oba procesa međusobno ovisna o jedna o drugom. Znači, što god više stavljate dijete na prsa, vi na neki način šaljete poruku vašem mozgu zbog hormona prolaktina da se stvara više mlijeka. Znači, što više poticaja, bit će više mlijeka. Ako radite velike razmake između jednog i drugog podoja, onda će biti manje mlijeka. Odmah ću vam sad reći jednu, ajmo reći, formulu kod hranjenja. U prvim danima često se zna dogoditi da su djeca onako pospana, teško ih je razbuditi. I onda tu vam ne vrijedi formula hraniti po zahtjevu, zbog toga što dijete mora često jesti. Da bi lako pamtili tu formulu, ću vam reći, znači, koliko je vaša beba teška, toliko najduže smije spavati. Znači, 3 kile 3 sata, 2 kile 2 sata, 4 kile 4 sata. Ali ako vaše dijete traži za pola sata, za 45 minuta, za sat i pol jesti, dajte mu. Znači, što više hranjenja, ispočetka će to biti 12-16 hranjenja u toku dana. Kako dijete bude veće, ono će zapravo i te razmake između hranjenja imati veće. Ono što smo uočili, a to je ta rečenica po zahtjevu djeteta, ona je ok, no međutim ona je nedorečena. Znači, to može se dogoditi kad dijete nema žuticu, kad je aktivno i tako kad se probudi. Ali dijete koje je žuto, koje je somnolentno, pospano, vi njega teško možete razbuditi i što god više spava, manje jede, manje izlučuje bilirubina preko stolice, jer će biti manje stolica i mi se zavrtimo u jedan krug, što zapravo nije dobro. Znači, ponavljam, koliko je beba teška, toliko smije najduže spavati. Ako se ne probudi, treba ga razbuditi i hraniti. Ali ako traži češće jesti, svaki sat, sat i pol treba dati jesti. Tako da, često puta znam doći u kućnu i pitam kad je dijete, recimo dođem u 10 sati, kad je dijete jelo, ne znam, jelo je u 2 u noći. Naravno da to onda nije dobro, jer je preveliki period, niti je dobro za stvaranje mlijeka, a nije ni dobro. I onda dijete naravno koristi svoje vlastite rezerve i ne napreduje ni na težini, a i bilirubin se na neki način sporije izlučuje, jer 80% one žute boje ide preko stolice. Što dijete više kaka, više jede, prije ćemo riješiti bilirubin i žuticu. Količinu mlijeka u dojci dijete regulira, rekli smo, učestalostu sisanja, suprotno uvriježenom mišljenju, količinu mlijeka u dojci ne možemo procijeniti pritiskom na dojku i stiskivanjem.
Često je pitanje zdravstvenih djelatnika upućeno mladim majkama prvog dana imate li vi gospođo mlijeka. To je zapravo potpuno krivo. Umjesto da kaže majci dojite, stavljajte na prsa, mlijeka će doći, budite sigurna na neki način, budite ustrajna, nemojte odustati. Tako da je, kažem, naravno da opet o količini mlijeka u dojci ovisi i količina mliječnih žlijezda, jer u nekoj dojci će biti 20 mliječnih žlijezda, u nekoj dojci može biti, ne znam, 10 mliječnih žlijezda. I naravno, što god više ima mliječnih žlijezda u samoj dojci, i laktacija će ta biti bolja. Novorođenče prvog dana nakon rođenja treba samo po prilici 60 mililitara na kilogram tjelesne težine u 24 sata po obroku. U svakom slučaju majka treba imati dovoljno samopouzdanje i vjere u to da je nakon uspješne trudnoće u potpunosti sposobna za uspješno dojenje i preuzimanje roditeljske brige. Ocjene prilagodbe novorođenčeta nakon rođenja. To se zove APGAR po jednoj američkoj pedijatrici Virginiji APGAR. Boduje se, to su prve ocjene, prvi bodovi koje dijete u principu dobije. Ocjenjuje se boja kože, disanje, napetost mišića, refleksi i srčana akcija. Znači, ako dijete ima ružičastu boju kože, trup ružičast okrajine modre, ako je ružičast dobije 2 boda, ako je ružičast okrajine modre 1 i ako nema, ako je potpuno bijeda koža i modra, znači 0. Disanje, pravilan snažan plač 2 boda, grčevito hvatanje zraka 1 bod, ako dijete slučajno ne diše, ne plače, znači nema ni jednog boda. To je ono što vam kažu APGAR 10/10. To znači u prvoj minuti se ocjenjuje koliko dijete maksimalno za ovih 5 parametara koje ocjenjuje dobiva 2 boda, 5 puta 2, 10 je, i onda se u prvoj minuti i u petoj minuti, i kasnije ako se ne postigne zadovoljavajuće. Napetost mišića, dobra živahna, živahno se miče 2 boda, oslabljeni refleksi i rijetki pokreti 1 bod, mlohavo, ne miče se 0. Refleksi, plač, pokret, brani se 2 boda, blaga grimasa, slab pokret, slaba obrana 1 bod, bez odgovora na podražaj 0. Srčana akcija, više od 100 otkucaja u minuti 2 boda, manje od 100 otkucaja u minuti 1 bod, ako nema pulsa i to, znači nema srčane akcije 0. Sad ćete vjerojatno misliti, pa kako to 100 otkucaja u minuti, zato to je normalno, zato što dijete ima pojačani metabolizam i srčana akcija u prvoj minuti je, može biti 100, 110, apsolutno je to u redu. Rekli smo da ocjenjuje se u prvoj minuti i ocjenjuje se onda u petoj minuti. To je, rekli smo, prvi, ajmo reći, životni ispit koji se završava obično nakon 5 minuta. Koje se preventivne mjere u rodilištu rade? Prevencija krvarenja kod novorođenčeta, nakon rođenja i kontakta koža na kožu. U nekim rodilištima prije toga novorođenče se vagne, izmjeri se duljina i opseg glave. U nekim rodilištima prije otpusta, te mu se dade injekcija vitamina K. Kako bi se spriječio takozvana hemoraška bolest novorođenčeta, hemoraška bolest novorođenčeta zbog nedostatka vitamina K se obzirom na vrijeme pojave krvarenje dijeli na 2, na ranu. U prva 24 sata, klasično pojava krvarenja od 2. do 7. dana života i kasno nakon 7. dana života. Znači, vama će u otpusnom pismu pisati K vitamin intramuskularno. Znači, to radi se kod sve djece upravo zbog ovog nekakvog kao preventiva krvarenja. Također se radi prevencija upale spojnice u novorođenčadi. Dijete koje se rodi vaginalnim putem, može se dogoditi da prolaskom kroz porođajni kanal, kroz vaginu, može pokupiti nekakve bakterijice. Znači, kapaju se kapi svoj djeci preventivno, tako da se na neki način zaštiti.
E sad, negdje drugog ili trećeg dana života novorođenče je potrebno prvi puta cijepiti. Mi u Hrvatskoj cijepimo od 1950. godine, kad je bila obaveza da se sva djeca rođena u rodilištu besežiraju, znači cijepe se protiv tuberkuloze. Jer znači dijete dok je u trbuhu majke nije došlo u doticaj sa tuberkulozom i čim se dijete porodi, može doći u doticaj sa nekim i zbog toga to već u rodilištu radimo. Iznimno to ne radimo, znači eventualno ako majka boluje od tuberkuloze, onda tako dijete ne cijepimo. Još uvijek se negdje može naći 50 ljudi na 100.000 stanovnika i kažem podliježu sva ovaj novorođenčad. Cijepljenje se vrši živim oslabljenim bacilom goveđe tuberkuloze na granici između gornje i srednje trećine lijeve nadlaktice. To uglavnom rade pedijatrijske, rade u rodilištu, kasnije će i eventualno ako dijete se zbog nekog razloga ne cijepi, onda se cijepi u dječjem dispanzeru i to onda u knjižici vama roditeljima oni napomenu dijete nije besežirano, treba ga besežirati onda u dječjem dispanzeru. To znam da je bilo, ponekad se znalo događati da tog cijepiva nije bilo, pa onda zbog nedostatka, nekakav problem je sa uvozom, nešto je bilo. Onda smo djecu naručivali u dječji dispanzer i cijepili, znači uvijek kad se otvara jedna bočica mora biti bar petero djece da bi se moglo procijepiti. Na mjestu uboda najprije nastane manji mjehurić koji ubrzo nestane, a za 2 do 3 tjedna se pojavi malo crvenkasto otvrdnuće i uzdignuće koje tijekom sljedeća 2 tjedna omekša i otvori se. Odatle nekoliko tjedana izlazi gnoj, a nakon toga na mjestu cijepljenja nastane ožilja koji je dokaz uspješnog cijepljenja. Kada mjesto vlaži, nije potrebno previjanje ili zaštita od močanja, odnosno kupanja. Iako je cijepljenje još jedno bolno iskustvo za novorođenče, ono je potrebno jer se na taj rizik oboljenja tuberkuloze smanjuje za više od 50%. Znači, pogledajte na ovoj prvoj sličici kako je to tu uzdignuće, onda na drugoj sličici već se onako stvorila kao mala krastica i na trećoj je nastao ožiljak. Znači, to ne treba čistiti, nikakvim okteni septom, nikakvim alkoholom, ništa. Tu se može staviti samo jedna mala sterilna gazica na to i moja je preporuka da možda penkice, ono što ide direktno na kožu, taj rukavić sa vrućom parnom peglom malo popeglate. Probirno u novorođenčkom razdoblju, većina donošene novorođenče je zdrava, a velika je umješnost da se vrijeme kratkog boravka u rodilištu među zdravim otkriju bolesni kojima se potrebna zdravstvena skrb. Stoga je novorođenački probir posebno značajan za zdravlje cijele populacije. Da bi neka bolest ispunila uvjete za probir, mora imati odgovarajuću učestalost. Moraju postojiti jednostavne metode za njezino otkrivanje, mora biti povoljan odnos koristi i troška, mora postojati učinkovito liječenje i bolesti za kojom se traga. U novorođenčkom razdoblju se u nas izvodi biokemijski probir koji se iz krvi na filtar papir može isključiti postojanje dviju bolesti koje su odgovorne za ostatak u psihomotornom razvoju djeteta, pogotovo ako se otkriju nakon 3. mjeseca života. To su fenilketonurija u kojoj se gomila aminokiselina fenilalanin unese majčinim mlijekom koje oštećuje mozak i tako dovodi do zaostatka u razvoju djeteta. Konatalna hipotireoza je također urođeni nedostatak funkcije štitne žlijezde, pri čemu nedostaju hormoni štitnjače što može dovesti do teškog zaostatka u tjelesnom i mentalnom razvoju djeteta. Biokemijski probir, otkrivanje tih dviju bolesti tijekom 1. mjeseca života povećava šansu normalnog razvoja uz odgovarajuće liječenje koje se u fenilketonuriji sastoji u ograničavanju unosa aminokiseline, fenilalanina, hranom, a u konatalnoj hipotirozi se doživotno nadomješta hormon štitnjače žlijezde koji nedostaje i tako osigurava pravilan razvoj. Da bi se to postiglo probirom, mora biti obuhvaćeno svako od negdje, ne znam koliko sad nas ima, kad je ovo rađeno, negdje oko 44.000 novorođenčati se rađalo u Hrvatskoj. Ne znam, prošle godine nemam točan podatak koliko se je rodilo djece. Evo ovdje vidite, znači to se radi u rodilištu,
Znači, uzima se krv iz pete, znači s lijeve ili s desne strane, i na neki način, na neki način se nanese na lakmus papir. Moraju biti dobre kapljice krvi da bi oni u laboratoriju mogli to obraditi. Što se tiče fenilketonurije, znači jedan oboljeli je na 8233 živorođene djece, a konatalne hipotireoze jedan oboljeli na 4371 živorođeno. Iako je uzimanje krvi drugog ili trećeg dana života iz pete na filter patrice novorođenče bolno, ono se ipak isplati jer za sada u nas nema drugog jednostavnijeg načina za otkrivanje bolesti. Često se zna dogoditi da tehnički to ne bude ispravno, to puno puta se znalo dogoditi, meni, ne meni samo, nego svim kolegicama na terenu, da onda vam daju papirić taj i da kažu kad vam dođe patronažna sestra neka izvadi krv. Znači patronažna sestra onda u kući će izvaditi krv, stavi se u jednu kovertu i to se onda pošalje na Rebro, to je centralni laboratorij gdje se to obrađuje. Ako vam ne pošalju ništa, niko vas ne zove, ne obavještava, znači nalaz je uredan. U slučaju opet da tehnički nije ispravno ili da se nešto događa ili da stvarno se nađe pozitivan nalaz, onda će vas svakako oni kontaktirati. Tako da u svakom slučaju nemojte se ništa bojati. Je, kad se to vadi u kući, dijete naravno plače ili se preznojite, uvijek je dobro da dijete se prije toga podoji. Znači da je dijete u okomitom položaju, da držite i onda sestra iz pete uzme sa iglom, pikne, uzme nekoliko kapi krvi da se to veći kada je svodilište, se šalje probir sluha. Osim biokemijskog, u nas se odnosi probir sluha, znači svoj djeci se napravi nalaz sluha, tako da nekad se zna dogoditi da aparat nešto nije ispravan pa će vas možda ponovo zvati ili eventualno nemaju, u jednom uhu nemaju dobar odziv, a na drugom uhu da, naručit će vas možda na još jedan. To je prije nekakvih možda 10-15 godina bilo jedna velika, velika akcija gdje se išlo na to da sva rodilišta dobiju aparate da se može napraviti probir sluha. A što se tiče ultrazvučnog probira kukova, to se ne radi kod sve djece, znači ne radi se rutinski. Ako pedijatar kod pregleda eventualno uoči da ima nekakvih, da je kukovi da su slabije razvijeni, da su mekani i tako, onda će se možda napraviti ultrazvuk, ili ako je nekom u obiteljskoj anamnezi vaše, ako ste vi kao dijete imali iščašene kukove ili ste nosili remenčiće, gaćice i to, ili vaše starije dijete, onda je to uvijek dobro naglasiti pedijatru i onda se može napraviti ultrazvuk kukova u samom rodilištu. Ako se ne napravi ultrazvuk kukova u rodilištu, onda ga je najbolje napraviti između 6. i 8. tjedna života djeteta. Ostale osobine novorođenčete, kaže, donošeno normalno uhranjeno novorođenče, teško je negdje 3200 grama do 3500, dečki se obično 200-300 grama malo teži od curica, duljina je negdje oko 50 do 52 cm, kažem, opet ovisi da li je curica ili dečko, i naravno da ovisi o vašoj genetici. Ako su vaše mame rađale vas kao veliku djecu, onda je mogućnost da i vaše dijete bude čisto genetski i veće težine i dužine i tako. Sve do dobi od 3 godine, govorimo o duljini, nakon toga o visini. Opseg glave je od 33 do 35 cm, dječasticu, rekla sam, u prosjeku nešto teži. Na glavici postoji nekoliko mekanih mjesta, kosti glave nisu posve srasle, ta mjesta zovu se fontanela. Fontanela znači šav. Imamo prednja ili velika fontanela, ona ima oblik romba i nalazi se otprilike na sredini tjemena. I u redu je da je, znači, te fontanele nisu srasle, da bi mozak imao mogućnost razvoja, to je znači potpuno normalna nalaz. Ona će se zatvoriti između 14. i 16. mjeseca, okoštavanje će se vršiti, znači ovisi o tome koliko dijete pije mlijeka, koliko dobiva kalcija, na taj način će se vršiti okoštavanje. Mala ili stražnja fontanela, ona je trokutasta, nekad to
vaše patronažne sestre vam pokažu, znači gdje je velika fontanela, gdje je mala fontanela. Mala fontanela u vaginalnim porodima je uvijek vodeća čest, ona se teže pipati može, ona se nalazi između tjemena i zatilka. Ona se zatvara između 6. i 8. tjedna, može potrajati nešto malo i duže, ali u svakom slučaju negdje iza tamo 3. mjeseca bi se trebala zatvoriti. Evo tu su vam sličice, znači pogledajte sa tjeme, velika fontanela, znači ona je u obliku rombića, znači ove kosti glave nisu srasle i to je normalno, gore je samo koža i tu morate malo biti pažljiviji, znači da ne bi se dijete ozlijedilo. Da i kad perete kosicu tu morate biti malo laganije. Ova mala fontanela, znači je, ona će se brzo zatvoriti, puno je manja i slabije se pipa. Oči novorođenče rijetko otvara, no ako ga je u stanju mirne budnosti koje je idealno za stvarivanje međusobne komunikacije, polako podignite, uspravan položaj poput lutke koje se otvaraju oči, ona će otvoriti oči i moći ćete ostvariti vidni kontakt. Boja šarenice je uglavnom tamnije smeđa, još uvijek ne posve određena, a tek sljedeći mjeseci će se moći bolje odrediti njihova boja. Ja sam u literaturi našla da zapravo boju očiju zapravo možemo sa sigurnošću reći zapravo tek sa negdje 2 godine, ali nekako iskustveno znam negdje do 6. mjeseca kako se isformira zapravo boja, tako će nekako to i ostati. I sad isto kažu neke teorije da opet ovisi koliko je dijete dojeno, kad je na majčinom mlijeku i tako dalje. U svakom slučaju, znači iz početka je to onako tamno smečkasta boja, ali kažem to se poslije može promijeniti, otići plave, zelene ili tamo ili smeđe oči. Nos djeteta može po porođaju biti malo teže prohodan zbog toka sluznice i blažnjeg iskrivljavanja nosne pregrade što brzo nestaje. To je važno iz toga što novorođenče ne zna disati na usta, pa je prohodnost nosa veoma važna. Nos je tvrd, što je važno za uspostavu dojenja, jer će pri dodiru s mekom dojkom nos u njoj napraviti udobinom koja će novorođenče to omogućiti nesmetano sisanje. Brada djeteta je, pogledajte, malo uvučena, prema straga je relativno mala, a na usta relativno velika. U desnima nema zuba, no međutim nekad se mogu naći takozvani rožnati dio novorođenačkih zubi koji valja odstraniti da ih dijete ne bi progutalo ili udahnulo. Vrat novorođenčeta je kratak, katkada blaže asimetričan zbog prisilnog položaja uterusu, što se većinom samo po sebi ispravlja. Prsni koš je bačvast, a na njemu se vide mliječne žlijezde koje se dobro pipaju, a crni dio oko bradavica areola se izliže iznad okoline. Na koži leđa djeteta vidite kako imaju te male dlačice, zovemo ih lanugo dlačice, one će nestati same od sebe. Česti su ugrizi rode ili kapilarni hemangiomi na kapcima, čelu i zatiljku, koji obično za par mjeseci nestanu. U području križa i gluteza može se naći ljubičasta mongolska pjega koja također kasnije nestaje. Često se nalazi u tamnije, crnomanjaste djece. Česte su milije, to su, pogledajte na donjoj slici, bjelkaste sitne izbočine, obično na nosu, ili prozirni vodenasti mjehurići koji su začepljeni kanalići lojnih ili znojnih žljezdica. Milije su bezazlene, nestaju spontano nakon nekog vremena. U ženske novorođenčati velike usne pokrivaju male, a pogledajte, znači tu se zna skupiti onako bijelih naslagica, pa je važno to dobro, znači, očistiti, uzeti malo vatice, uzeti dječjeg nekog ulja i odozgoro prema čmaru to u jednom potezu očistiti. Tako da tu treba higijenu i neka vaša patronažna sestra kad dođe u kući neka vam to pokaže, nekako mi je to najjednostavnije kad se je pokaže na samom djetetu. Kod muškog djeteta se vidi penis koji ima takozvanu fiziološku fimozu, odnosno kožica se ne može prevući preko glavića, nazire se izlaz mokraćne cijevi kada se blago nategne kožica. Testi su obično su izbrazdani, a često se viđa i vodeno jaje ili takozvana hidrokela. I ta hidrokela, zapravo to je voda u testisima, ona će također nestati sama od sebe. Znači ovdje samo da kažem,
Znači, kad kupate dijete u kari, tu kožicu treba lagano povući. Imamo vremena do treće godine da se ta kožica može do kraja povući. Čak nije ni dobro da to ide skroz do kraja, zato što na tom mjestu onda mogu biti priraslice. Mm-hmm. Prva stolicu zovemo mekoni. Pogledajte, ona je zapravo kokatran, tamna je. Uglavnom, u prva 24 sata, kod 95% novorođenčad izlazi ta prva stolica. Onda taj mekoni, on je onako zeleni taman, kolomaz. U slučaju kašljenja mekonija treba pomisliti na sindrom mekonijskog čepa ili na prirođenu grešku. Znači, dijete ne bi smjelo izići iz rodilišta doma ako nije imalo stolicu. Primitivni refleksi novorođenčeta, vrlo važan refleks koji omogućuje novorođenčetu da samo pronađe put do za život bradavice na dojci je refleks traženja. To je ono što sam vam rekla, kad se dijete rodi, kad ga stavite na trbuh, ono će prirodnim refleksom ići prema dojci. Ono će se micati, lagano će se onako pomicati i miris dojke će dijete osjetiti, tako da je to kako bi dijete moglo sisati, mora imati refleks sisanja koji je razvijen još u maternici, kao i većina primitivnih refleksa. Kad je budno i kad ga uhvatimo ispod pazuha u okomitom položaju, nogicama dotiče podlogu ili neku prepreku, novorođenče će koračati kao da pokušava prekoračiti prepreku. Taj se refleks naziva refleks automatskog poda i on nestaje nakon 6 tjedana. I ne treba ga zamijeniti sa voljnim koračanjem i hodom. Znači, svi primitivni refleksi je dobro da su pozitivni i oni svi će nestati između 3. i 6. mjeseca. Znači, moraju biti pozitivni, moraju biti prisutni i između 3. i 6. mjeseca će nestati. Evo, tako još jedan primitivni refleks novorođenčeta, refleks violine, kao da drži violinu, ili nesimetrični, tonični, vratni refleks na ekstremitete. Znači, ona ruka koja je ispružena, prema njoj je okrenuta glava. Kod novorođenčeta, kad ga poškakljamo po tabanu, odmah odmakne tu nogu, vrčeći u suprotnom smjeru od smjera podržaja. To je refleks odskoka. To pedijatar na prvom pregledu, odnosno pedijatar već u rodilištu, on pogleda sve te reflekse, ali i kad idete na prvi pregled kod pedijatra u dispanzer, također će liječnik napraviti opsežan taj prvi pregled. Stavimo li na djetetovu potkoljenicu svoj prst ili neki strani predmet, dijete će ga nastaviti skinuti suprotnom nožicom. Slično je kada liječnik stavi slušalice na djetetova prsa, ona ih također refleksno nastoji maknuti. Kada u šaku djeteta stavimo svoj prst ili neki drugi predmet, ono ga čvrsto zgrabi, a sličan refleks hvatanja postoji na stopalima. Evo, to su sad ti refleksi. Najčešći refleks koji izazio najviše komentara i roditelja i najvidljiviji je takozvani morov refleks ili refleks straha, refleks obuhvaćanja. Ako naglo pljesnete onako ispred djetetove glave, dijete će napraviti kao da će se stresti, onako će se rukicama, pogledajte kako je raširilo ruke, to je refleks kao da će obuhvatiti nešto. Većina tih primitivnih refleksa, rekla sam, između 3. i 6. mjeseca će nestati. U svakom slučaju nije potrebno puno izazivati taj refleks. To se može napraviti koji put, u smislu samo da se provjeri da li je refleks pozitivan, ali ne treba ga izazivati često. Najčešće porođajne traume, evo upravo u ovom trenutku, jučer sam imala ovako jedno dijete koje mi je izišlo iz rodilišta. Znači, na glavici se straga na zatiljku nalazi jedna mjecava i neoštro ograničena porođajna oteklina koja nastaje nestaje za nekoliko dana i koja, za razliku od krvarenja pod pokosnicu, kosti i lubanje, kefal hematomom, prelazi središnju liniju. Za razliku od porođajne otekline, znači, to je onako mekano, skroz gnjecavo, kefal hematom je u pravilu jednostran i ako je obostran, ne prelazi središnju liniju, oštro je ograničen i nestaje negdje do 8. tjedna. Na sreću, oba dvije spomenute porođajne ozljede ne iziskuju ni liječenje i prolaze same od sebe. Slično je s prijelomom ključne kosti koji se često može predvidjeti kod prvog pregleda.
kažem, opet je važno da patronažna sestra obavezno pogleda ključnu kost, da vidi zapravo da li je slučajno nije došlo do nekakvog puknuća. Ja sam puno puta znala uočiti to. Znači, na ključnoj kosti se zna pipati onako kvržica kao da je kozarno graška. E, to, obično ako se to dogodi, oni u rodilištu to već i primijete, stavlja se ruka par dana u poštedu, znači ne treba apsolutno ništa, nikakvo liječenje, ni nekakve ortoze ili nešto tako. Tako da, to su sve neke bezbolne traume. Porođajne traume u obliku krvnih podljeva na licu ili pak sitnih točkastih krvarenja na licu i vratu uglavnom su bezazlene također i ne ostavljaju posljedice. Prolaze tijekom prvih 10 do 14 dana bez ikakvih posljedica. Hormoni trudnoće utječu na mnoge organe ploda, kasnije i djeteta, kao što su dojke, maternica, vagina, testisi. Reakcije na hormonske utjecaje tijekom trudnoće podjednako se pojavljuju kod muške i kod ženske novorođenčadi. Ni zbog jedne od navedenih reakcija nije potrebno ni konzultirati pedijatra jer su samo ograničavajuća stanja koje nestaju kada hormoni iz organizma djeteta posve se izluče. Najčešće je to drugog do četvrtog tjedna života. Rekli smo otok testisa ili hidrokela, dijete ima fiziološku fimozu, to sam vam sve objasnila, znači to su sve normalne stvari. E, pogledajte sad na sličici otok sisica, to je isto hormonalno. Kad vi pritisnete, to zapravo može istisnuti se malo mlijeka, to zovemo prvi kolostrum ili vještičje mlijeko, što nije preporučljivo nikako da to sad vi pritiskate i tako. Znači, ako nije crveno okolno, ne treba ništa. Isto tako, penkicu koja ide, dobro je prepeglati da bude čista i da je na neki način sa vrućom peglom prepeglate. U slučaju da crvenilo nastane na toj sisici, onda možete eventualno staviti mali oblog od vode sa sobne temperature. I to će se uglavnom samo također od sebe nestati. E sad ovako, zašto novorođenče gubi na težini? Gubitak na težini, taj fiziološki pad novorođenčeta može iznositi čak negdje do 10%. Čak sam u jednoj staroj pedijatriji našla da se čak ono i dozvoljavalo i do 14%, što je zapravo jako puno. Najčešće mi izlaze djeca sa gubitkom negdje 6 do 7% od porođajne težine. Naravno, što dijete više izgubi, teže ga je vratiti. Zato je važno ono što sam vam rekla, puno hranjenja, 12, 16, koliko god puta hoće, ne dozvoliti mu puno da spava, stavljati ga da često jede, jer su te količine vrlo, vrlo male. Znači, vama se prvi, drugi dan još možda i ta laktacija ne uspostavi, imate samo kapljice mlijeka i naravno da dijete je onda i gladno, premda sad vidim u zadnje vrijeme u rodilištima i tu već dodavaju dohrane i tako. U jednom momentu nekakvih 10 godina, jedan period koji smo imali, stvarno nije se ništa dodavalo i djeca jesu gubila na težini. Ja sam čak sklonija da se možda ne dodaje odmah formula, nego da se potrudite da dijete češće jede, da na neki način doći će to mlijeko. Ja kažem, prvi, drugi dan može biti manje mlijeka, već treći dan kad dođete doma, ta laktacija bi se trebala već dobro uspostaviti. Znači, nemojte se ništa brinuti ako dijete izgubi, recimo, dijete rođeno sa 3000 grama, vi dođete kući sa 2700 grama, znači izgubilo je 10%. Naravno da treba češće hraniti, da i do 15. dana života djeteta on mora vratiti se na tu 3000 grama. Znači, tih 10%, odnosno tih 300 grama u 15 dana mora dobiti. Zato je jako važno da budete strpljiva oko dojenja. Prvih 14 dana u principu čak zabranjujemo dudu varalicu. Zašto? Zato što je drugačija tehnika sisanja i tehnika dude. Kod sisanja dijete povuče dva puta i proguta, kod dude je to potpuno drugačije. Nakon drugog tjedna, kad dijete dobro nauči tehniku sisanja,
onda ju možete čak i dati, neće se ništa dogoditi. Tako da kažemo između četvrtog i jedna do šest mjeseci, ono može, ako dijete ne traži, nemojte ju forsirati apsolutno. Evo, rekli smo novorođenačka žutica, zašto se to događa? Eritrociti novorođenče koji prevladava fetalni hemoglobin žive kraće od eritrocita odrasle osobe, te je njihova razgradnja brža, a jetra koja je najvažniji organ, ona je još, znači, nezrela, znači, zbog toga se nagomilava u krvi i ta žuta boja, i onda zapravo dijete, boja kože djeteta je žuta. Gornja granica bilirubina je 12 mikrograma na kilogram, u novim 11 jedinicama množimo to negdje sa 17, pa dobijemo 200 i nešta. U svakom slučaju nije zarazna žutica, nemojte se ništa bojati, to je potpuno fiziološko stanje koje tako dijete je potrebno izlagati puno svjetla kad dođete doma, znači rekli smo da puno papa, da mu često nudite jelo, mora biti puno prirodnog svjetla, prirodnog, dolazi nam sad proljeće, ljeto, već ne znam kad će ko roditi, znači mora biti puno prirodnog svjetla. Ako dijete vaše je normalne porođajne težine, ako je ljetno vrijeme, ako je toplo, vi sutradan kad dođete iz rodilišta već možete lagano otići u šetnju, prvi dan 10-15 minuta i svaki sljedeći dan možete produljiti malo. To nam je važno i zbog žutice. Bože. Znači, fiziološka je ona žutica koja nastaje nakon prva 24 sata života, ako je brzina odvaranja bilirubina manja od 85 mikromola na dan, odnosno vidite dolje 12 mg, ako koncentracija bilirubina nije veća, odnosno od 205 polimnovim jedinica. Ako žutica ne traje duže od 2 tjedna, premda i to vidim čak se prolongirano, tako da žutica, može se čak dogoditi do mjesec dana da ona da je dijete još malo žuto, ali ako dijete uredno jede, ako ima uredne stolice, nema zabrinutosti nikakve. Opet vidite, ovisno je, rekli smo, o broju podoja tijekom prvog dana života, što je taj broj veći, to je žutica rijeđa, te o vremenu stavljanja novorođenčeta nakon rođenja na prsa, što je prvi podoj ranije, to je žutica manje učestalo. Napajanje novorođenčeti glukozom apsolutno nije dobro, tako da to se izbjegava. Kad dođete kući, dijete će biti u adaptacijskoj krizi zbog promjene okoline i zbog napetosti roditelja, i pogotovo vas, majki. Novorođenče je ogledalo sredine u kojoj se nalazi, ono psihički mir i utočište može naći jedino u kontaktu s roditeljima, a pogotovo s majkom. Po dolasku kući pojavit će se kriza prilagodbe koja će se manifestirati čestim sisanjem, boravkom na dojci, potrebom za kontaktom, nošenjem, maženjem. To ne znači da novorođenče ima grčeve ili da je bolesno. Jučer sam, mislim, vam već govorila ili danas već ne znam kako je važno da nema puno ljudi oko vas, da bake skuhaju, ali ne da su stalno ono s vama u sobi, to apsolutno ne. Vi trebate mir, vi trebate spavati kad spava dijete, znači kao suprug je jako važno da je blizu vas ili partner, znači, ali u svakom slučaju ne previše ljudi oko vas, jer to vas sve uznemiri i onda vi budete uznemirena i prenosite tu grižu, što mi kažemo, i na dijete. Što se tiče spavanja, položaj djeteta pri spavanju uvijek na leđima. E sad ovako, moja je preporuka da spavaju na leđima sa podignutim uzglavljem, jučer sam rekla 8 stupnjeva, jedan bok ili drugi bok. Nekako nama UNICEF diktira da više ne spavaju na prsima zbog sindroma iznenadne dojenačke smrti. Sindrom iznenadne dojenačke smrti nikad se ne događa u novorođenačkoj dobi. Znači, novorođenačka je dob od 0 do 30 dana. To je propisano. Tako da na neki način, ajmo reći, to smo pa kao zaštićeni, bar nisu nam tako neke statistike pokazale. Ali kasnije, kad je dete malo veće, ako neće podrignuti, nije ga loše staviti na trbuščić pod vašom kontrolom do pola sata.
jer onda na neki način dijete će se malo meškoljiti, malo na taj način radi i vježbe vratnog i lednih mišića, ako podignut će se na ruke i tako, i zapravo nakon pola sata vratiti dijete ili na bok ili na leđa. Kako ćete izabrati pedijatra? Znači, pedijatra je najbolje izabrati po mjestu stanovanja, tamo gdje stanujete, i nekakva jeste nekako pravilo da bi pedijatri trebali primiti djecu sa svog terena na kojem radi. No, međutim, vi po zakonu imate pravo izabrati, ako stanujete na Maksimiru, izabrati i na Črnomercu i u Velikoj Gorici i u Zaprešiću ili već ne znam. Ali zbog brzine dolaska pedijatru, u slučaju temperature, konvulzija ili tako, uvijek je nekako savjetujemo da izaberete pedijatra na području svoje općine. Znači, jako je važno da naglasite pedijatru da ste na tom terenu i da tu živite, jer na neki način oni jesu lokacijski tako nekako posloženi. Moji pedijatri vole da im se već kad djeca dođu iz rodilišta, da samo ili telefonom se prijavite da dobijete termin, znači za prvi pregled. Prvi pregled se obavlja sa mjesec dana, znači ako ja procijenim da dijete trebam ranije slati pedijatru, to može biti 5. dana i 7. dana i 20. dana, ali ako je sve u redu, uglavnom prvi kontrolni, prvi pregled ide redovni sa mjesec dana. E, sad ćemo ovdje napraviti malo pauzicu, da se još vi malo odmorite, pa je recimo jedno 6 do 7 minuta, ono da možete toalet obaviti i onda ćemo dalje krenuti na dojenje. A što se tiče samih formula, kažemo da nije sigurna zbog povećane učestalosti alergije na kravlje mlijeko, te mogućnosti infekcije kroz tridium i enterobakter, bakterijama i drugim bakterijama, iz toga proizlazi da dojenački pripravci nisu uvijek sterilni, premda to naravno proizvođači na neki način opovrgavaju i oni kao stoje iza toga da jesu, ali majčino mlijeko je nezamjenjivo. Sad ovako, tu ćete vidjeti malo dojku, znači bradavica, areola i ove žljezdice koje se kao vjenčić nalaze oko dojke. Znači dojka, latinski mama, znači svugdje u svijetu mama je mama, znači ona dolazi od ovog latinskog naziva mam, i organ koji se sastoji od tri osnovna dijela, od kože, bradavicom i areolom, od mliječnih žlijezda i od masnog i vezivnog tkiva. Mliječna žlijezda je građena od 4 do 18 trežnjeva, prosječno 9 sa istim brojem izvodnih kanalića. Pogledajte ovdje, vidite koji su to režnjići, ono što sam rekla prije, naravno da to opet ovisi o genetici i o veličini dojke, no međutim, sama veličina dojke nije uvijek razlog da ćete biti dobra dojilja ili manje dobra dojilja. Važan je broj ovih mliječnih žlijezda u samoj dojci. Tijekom prenatalne skrbi nije potreban rutinski pregled dojki bradavica kako bi se procijenila podobnost za dojenje. Trudnice treba vas uvjeriti da su gotovo svi oblici dojki bradavica pogodni za dojenje. Ženama koje su ranije imale operacije na dojci, te ako su imale neku bolest dojke ili su imale poteškoće s dojenjem, treba pružiti pojedinačno specijalističku skrb odgovarajućih zdravstvenih profesionalaca. Koja od vas ima implantate ugrađene u dojke, također nije prepreka, možete uspješno dojiti kao i žena koja nema implantate. Znači, jako je važno samo da imate volju, želju, ja hoću, ja mogu. Redovita uobičajena higijena tijela tijekom trudnoće uz izbjegavanje uporabe sapuna na bradavici, areola posve je dostatna. Nošenje grudnjaka, korištenje krema za bradavice, masiranje dojke, izvođenje vježbi za bradavice tijekom trudnoće ne treba koristiti, ne koristi dojenju. Povećanje dojki uz porast njihove osjetljivosti, prokamljenosti, ustavnije areoli su normalni znakovi pripreme dojke. Vidite, na ovoj donjoj dojci imate uvučenu bradavicu, imate tamniju areolu, međutim, dijete i ovakvu bradavicu može uspješno povući. Postoji jedan trik koji ja znam ženama reći, da se uzme jedna šprica, recimo, ne znam, 10 ml, recimo na ovakvu bradavicu,
izvadimo klip iz šprice, onaj vrh tamo gdje ide igla odrežemo i obrnemo klip i onda sa negativnim tlakom povučemo, ali to je, kažem, teško mi sad ovako objasniti, ali mislim da svaka patronažna sestra, bar moje sestre na Maksimiru, to svakako znaju. Za proizvodnju mlijeka potreban je hormon prolaktin koji se u većim količinama počinje lučiti kada se porodi posteljica, a njegovo lučenje stimulira dijete sisanjem. Za otpuštanje mlijeka iz dojke odgovoran je oksitocin, hormon majčinstva i ljubavi koji se luče kada je majka opuštena i ono kada smo govorili 100 puta koža na kožu. Dijete regulira trajanje svakog pojedinačnog podoja kao i ukupan broj podoja. I jedno i drugo ovisi o učestalosti sisanja djetetove potrebi za tekućinom i energijom. Ovisno u tim činiteljima dijete će odabrati razlika između podoja. Znači, rekla sam na onu formulu, ako se zdravom djetetom omogući slobodno sisanje, ono samo regulira količinu posisanog mlijeka, kako tijekom jednog podoja, tako i cijelog dana. Znači, nekad će dojenje trajati možda 15 minuta, nekada će trajati možda 35 minuta i jedno i drugo je ok. Kako beba bude snažnija, kako je laktacija bolja, kako je prohodnost dojki bolja, ta dužina dojenja će biti i kraća. Znači neka djeca se znaju u roku od 5 minuta stvarno onako ko pumpom povuku i nasišu se. Evo, rekla sam, 12 i više puta tijekom 24 sata. Imamo i one, čućete ili ste već čuli za takozvane skokovi u razvoju, ta se razdoblje gladi javljaju između 6. i 12. tjedna života. Uglavnom dijete 1-2 dana onako ne plače, nervozno je, ne znate šta je, nije popiškeno, nije pokakano itd. To su ti skokovi u rastu koji su bezazleni i uglavnom će ostati sami od sebe nestati. Nekoj djeci je dovoljna jedna dojka, nekoj djeci treba davati, može se dati oba dvije dojke. Znači, za početak čak je i dobro i preporučljivo da se za vrijeme jednog dojenja daje jedna i druga dojka da se stimulira, znači da se stvara što više mlijeka. S tim da je dobro da ako dijete stavite na lijevu dojku, da bar ostane nekakvih 15-20 minuta i onda ako vidite da je ona mekana, stavit ćete ga na drugu dojku. Ona dojka koja je bila zadnja, sljedeći obrok ide prva. Evo ga otpuštanje mlijeka, vidite, lijepo mlijeko koje boje, znači uglavnom je ovako žučkaste boje. Jako je važno da vas se osnaži, da vi to možete, da ne znači ako iz početka nemate dovoljno mlijeka ili je to mlijeko onako oskudnije i teže ide jer mogu i dojke biti po strukturi takve da ima puno u njima i mišićnog tkiva i vezivnog tkiva i da je prohodnost toga sve skupa malo otežana. Važno je da vam već u rodilištu ako imate problem, tražite sestru iz dojenačke sobe, da vam iz novorođenačke sobe, da vam dođe, da vam pokaže kako treba izdajati. Ono prvo mlijeko zovemo kolostrum, to je tamno, žute, narančaste boje, predstavlja mi, kažemo, prvo cjepivo, potiče probavu te smanjuje učestalost žutice, a njegova količina je prilagođena veličini djetetova želuca. Ovo su samo neke od osobina kolostruma. Jako je važno trudnicu uvjeriti u činjenicu da se mlijeko počinje stvarati već u trudnoći od 12. do 16. tjedna, te da u trenutku rođenja dijete ima mlijeka, jer se nažalost prečesto babinjačama u prvim danima po porođaju kaže da nemate dovoljno mlijeka. To prvo mlijeko ili kolostrum se stvara do 3. dana, odnosno mi kažemo čak i prvih dana, prvih 7 dana nekako kažemo taj kolostrum, između 7. i 20. dana je prelazno mlijeko i zapravo tek sa 20. danom nastaje pravo zrelo mlijeko. Zbog beta karotena kolostrum je žuto narančaste boje, sadržava veliku količinu zaštitnih tvari koje štite novorođenca od infekcija, stoga se s pravom naziva i prvim, rekli smo, cjepivo. Ima laksativno djeluje, znači da može imati stolicu itd. To prvo mlijeko zadovoljava sve potrebe zdravog novorođenčeta tijekom prva 2-3 dana, odnosno prvih 7 dana života. Ovdje smo sve rekli o koži na kožu, to nećemo sad isto također gubiti za to vrijeme, 60 minuta. Važnost prepoznavanja ranih znakova gladi. Rani znakovi gladi su povećana budnost, brzi pokreti očiju, mljackanje, sisanje, stavljanje šakica u usta, nježno glasanje, uzvisanje, zvuci sisanja i onako uznemirenost.
kažemo, nemojte nikako si ovo priuštiti da dođete u ovaj takozvani kasni znak gladi kad počne jako plakati, jer onda je jako, jako teško smiriti dijete i staviti ga na prsa. Tehnike dojenja, položaj majke, znači majka mora biti opuštena, usredotočena na dijete, rasterećene kralježnice i nogu, slosnopce na oba lakta. I molim vas, često puta to znam vidjeti, to zaista mi nije drago vidjeti, dojite i razgovarate s prijateljicom. Znači, apsolutno niste usredotočena ni na mlijeko, ni na svoju bebu, jer zapravo je uživajući u svom djetetu i opuštajući se, vi na neki način šaljete signal mozgu da se opustite i da tog mlijeka. Ovako kad vi na mobitel razgovarate sa prijateljicom, to svakako nije dobro. Stres, znači, sa djeteta nemojte ga ugundati, skinuti suvišnu odjeću, raskomotiti, nos treba biti u razini bradavice, uho, rame i kuk moraju biti u jednoj ravnini, dijete priljubljeno prsa na prsa, okrenuto prsima prema majčinim prsima. Evo ga, kako će dijete prihvatiti dojku, dijete otvara usta, prije prihvata dojke, pri čemu je kakav potom dodirivanje brade majčinim prstima, onako malo možete poškakljati ga malo, znači kad dijete dobro otvori usta, bradavicu treba staviti zapravo unutra. Ovo je, vidite, pravilan, gornji pravilan je položaj, izvrnuta donja usnica, nos je propodan, a ovaj donji dio, vidite kako je preplitko dijete obuhvatilo, znači samu bradavicu je obuhvatilo, znači što god ovaj smeđi dio areole dijete obuhvati, to je bolje. Znači što dublje dijete siše iz dojke, a ne iz bradavice. Kako ćemo stavljati dijete, znači pridržati dijete ravno između lopatice i ramena, dozvoliti da glavica lagano pada prema straga između palca i kaže prsta, tako da prednjači brada, donjim dijelom dojke dodirivati oko usta i čekati da dijete široko otvori, to smo već sve rekli. Znači, već u rodilištu tražite da vam sestre iz rodilišta pokažu položaj pri dojenju. Sad ću vam reći nešto o položajima, ležeći položaj. Preporučuje se majkama koje su rodile carski, majkama koje imaju bolnu ranu od epiziotomije i za noćne podoje, znači u tom ležećem položaju. Unakrsni hvat u položaju koljevke. Najbolje je ako majka sjedi udobno, širokom naslonjaču, znači u sjedećem, po potrebi se može staviti čvrsti jastuk na majčino krilo kako bi se dijete podiglo u razinu dojki. Dijete leži na podlaktici, suprotne ruke od dojke kojom se hrani, dok ruka na strani dojke može poslužiti za pridržavanje i namještanje dojke. To je takozvani unakrsni hvat u položaju koljevke. Preporučuje se kod prvorotki, kod novorođenčati, tijekom prvih dana života i kod prijevremeno rođene djece. Ovaj položaj koljevke, to je položaj koji najčešće se doji u tom položaju. Dijete znači leži vama na podlaktici, vidite, pogledajte ruka, znači ruka, desna ruka majke je skroz do guze djeteta. Znači ova lijeva ruka vam je slobodna da vi možete podignuti dojku, da možete na neki način staviti djetetu dojku u bradavicu usta. Znači bitno je znači da ova ruka desna ide skroz do guzu. Preporučuje se kod višorotki i kod starije djece. Ovaj položaj meni osobno jako drag, položaj nogometne lopte. Dijete leži pod rukom majke na jastuku u položaju na leđima. Glava djeteta leži na majčinoj ruci ili na jastuku, a leđa su oslonjena na majčinu podlakticu. Tijelo i stražnica su u visini majčinog struka, a noge usmjerene prema gore. Stopala ne smiju dotaknuti naslov stolice ili kreveta. Znači, pogledajte, evo sličicu ću vam ostaviti, još malo da pogledate, znači meni osobno jako dragi položaj, znači položaj nogometne lopte, evo, da vi sa ovom, znači lijevom rukom ga držite, evo, i možete usmjeriti ravno prema lijevo prema dojci. Položaj nogometne lopte kod prijevremeno rođene djece, djece male porođajne težine, kod djece sa neurološkim poteškoćama, kod učenja tehnike dojenja dobar prikaz položaj areole, bradavice, djetetovih usta, što majci omogućuje dobar uvid. Evo na ovoj slici
taj položaj još se bolje vidi. Vidite, znači, vi ne vidite sad ni guzu, ni noge, vidite, znači, glavu. I majka ima dobru kontrolu onda da može na neki način staviti i bradavicu i da vidi koliko je dijete uspješno prihvatilo. Zatim, kod majke koje su rodile sa carskim rezom ili eventualno ako imate velike dojke. Ovo je unakasni položaj koljevke kod blizanaca. Znači, može se istovremeno hraniti oba dvoje djece ako imate dovoljno mlijeka, jako je važan dobar taj položaj zauzeti. Kombinacija kod blizanaca, znači koljevke i položaj nogometne lopte. Pogledajte, znači, kako zapravo dijete možete na desnoj slici vidjeti ljepše kako je zapravo dijete jedno ispod ruke majci, a ovo drugo je zapravo, ajmo reći, na trbuhu majke. Dvostruki položaj. Ovo sam imala isto jednu situaciju baš jedne moje majke koja je prekrasno mi upravo ovako dojila istovremeno u položaju nogometne lopte oba dva djeteta i ono, išlo je sve super, tako da je ono, bila majka opuštena, jako je važno da je mama opuštena, da pustite mlijeko, jer ako ste vi zakočeni i inhibirani, onda zapravo neće biti ni dobrog mlijeka. Izdajanje i pohranjivanje željenog mlijeka. Tijekom razdoblja laktacije postoje različite situacije u kojima je izdajanje mlijeka korisno, kad kada i nužno. Mnoge majke posežu za izdajanjem kako bi potaknuli, očuvale i povećale stvaranje mlijeka. Osim toga, svjesne su da u slučaju potrebe dohrane nema bolje opcije od svoga mlijeka. Izdajati se mogu ručno ili uporabom mehaničkih izdajalica. Ukoliko je potrebno, ručno izdajanje se preporučuje u prvim danima nakon porođaja, a ručna izdajalica nakon obilnijeg nailaska mlijeka. Izdajanje je vještina koja se uči, pa je važno poučiti vas o načinima izdajanja i njihovoj pravilnoj tehnici kako ne bi došlo do ozljeđivanja dojke. Evo, pogledajte na ovoj sličici, znači dojku treba kružno izmasirati, znači nikad ne stiskati dojku u bazi dojke, nego samo u području smeđem, ovom dijelu oko bradavice, znači iznad areole. Evo, ovako izgleda, nažalost, u ovoj drugoj slici, jedna upaljena dojka gdje ili nije se dobro izdajalo ili je došlo do zastoja. Do zastoja uvijek ide početak zastoj dojke, a onda iza toga nastaje mastitis ili upala dojke. Znači, kako bi se održalo stvaranje mlijeka za vrijeme dok majka uzima lijekove zbog neke bolesti, jel da, potrebno je izdajati. Kod odvojenosti od djeteta zbog nekog razloga, ne znam, majka završi sa, ne znam, upalom slijepog crijeva ili nečega, jel, uvijek je dobro, znači, da imate nešto izdvojeno mlijeka, tako da je imate u pričuvi. Izdajati treba svaka 2 do 3 sata, odnosno vidjet ćete i sami koliko na koji način se stvara mlijeko. Najprije treba oprati ruke, opustiti se, nježno masirati dojku, razmišljajući o djetetu, gledajući djeteta u fotografiju ili ako je dijete u blizini, osloniti mali prst jedne ruke na stijeku prsnog koša, ostale prste postaviti iznad malog prsta ispod areole, a palac tik iznad areole. Palcem i kažipir prstom pritisnuti dojku prema prsnom košu neposredno u sam rub areole. Znači, vidite na ovoj zadnjoj slici, ovaj dio koji sam vam rekla, znači stiskamo samo dojku u ovom smeđem dijelu. Znači, ne stiskamo dojku u bazi dojke uz sama rebra. Evo ga, približiti palac, znači, i ostale prste prema naprijed, istovremeno pritiskajući dojku, pravilnim ritmičkim ponavljanjem stiskati dojku i onda će mlijeko zapravo poteći, ali je, kažem, važno to da ste opušteni. Tehnika izdajanja. Duljina pohrane mlijeka. Znači, na sobnoj temperaturi do 25 stupnjeva manje od 6 sati. Znači, sobna temperatura. U hladnjaku do +4 stupnja manje od 8 dana. U pretincu za zamrzavanje unutar hladnjaka 14 dana, u pretincu za zamrzavanje odvojenih vrata 6 mjeseci, u škrinji za zamrzavanje manje od 12 mjeseci.
Ovo što se tiče znači temperature sobne do 25, nekako u zimi kažemo da to i može, jer obično u prostorima su negde 22, 21, 22 stupnja. U ljetnim mjesecima kad je temperatura i u prostoru može biti 30 i više, onda svi imamo nekako frižidere. Mislim da nije neophodno da držite to mlijeko na sobnoj temperaturi, izdojite, pospremite u frižider i ovaj, nekako ste sigurniji. Znači. Evo, hladnjak od 4 znači, stupnja, manje od 8 dana. A u, sad, znači, ako imate škrinju ili ako imate onaj zamrzivač ili unutar frižidera, možete, znači, kako podgrijati zamrznuto mlijeko pod vlažnom tople vode ili u posudi s toplom vodom, ne smije se grijati neposredno na plamenu ili mikrovalnoj pečnici. Odmrznuto mlijeko može stajati na sobnoj temperaturi do 4 sata, a u hladnjaku do 24. Jednom, zapamtite to, odmrznuto izdojeno mlijeko se više ne smije ponovo zamrzavati, niti se može, ako dijete je jedan put zagrijano, ne smije se više odgrijavati. Pesta pitanja koja, ako je dijete dobro prihvatilo dojku, dojenje nije bolno, dijete je opušteno, duboko siše, djetetove usnice su izvrnute, obraz je ispučena, bradica dodiruje dojku, bradavica ne boli. Ovo pitanje, ovo su umučene bradavice, naravno da može, žena koja ima i to, znači može dojiti, jer kažem, dijete ne vuče iz bradavice, nego iz područja dojke, znači cijelu areolu, ali ovaj dio, kažem, može se izvući, neka to patronažna sestra, ako slučajno imate problem. Treba li djetetu davati vodu? Ne, jer majčino mlijeko ima, ne znam, 85% vode i nije potrebno davati, znači, djetetu apsolutno voda nije potrebna. Ono za šta ja znam reći roditeljima, zašto da upotrijebe možda par kapi vode, da malo jezik operu, da mlijeko ne ostaje, pa se, da se ne bi razvile gljivice. Da, žena može dojiti kad ima visoku temperaturu, treba popiti paracetamola i tako dalje. Nekoliko postoji kontraindikacija kod, recimo, HIV pozitivnih žena, ako žena ima aktivnu tuberkulozu ili ako postoje nekakve bolesti, leukemije nekakve ili tako, to su neke kontraindikacije. Znači, dok god iz dojke ne ide gnoj, a imate visoku temperaturu, možete dojiti. Znači, jedino ako bi se dogodilo da ono, primijetite da iz dojke baš ide gnojno nešto, o, to je vrijeme kad zapravo ne bi smjeli više dojiti. Znači, skidati temperaturu i ne dozvoliti da ta temperatura ide preko, ne znam, 38,5 do 39 maksimalno. Kako se mogu izbjeći ragade? Znači, ragade nastaju zato što niste dobro stavili bradavicu. Dijete nije dobro prihvatilo bradavicu i ono na neki način gnječi i stvara zapravo ragade. Ragade su raspucane bradavice, znači nešto morate poraditi na dobroj tehnici dojenja. Kako se može izbjeći zastoj mlijeka i dojci ili upalo? Znači, uvijek je dobro izmasirati dojku, uvijek je dobro prije hranjenja protresti malo dojku, čak je dobro uzeti tuš, malo tuš pa se lagano istuširati, ili neke žene ne znaju reći da im je jednostavnije uzeti fen pa se malo zagriju prije dojenja. Znači, uvijek je dobro da je dojka prije dojenja topla, izmasirana i malo je slobodno prošpricajte, onako da dobijete kapu mlijeka, da zapravo dijete počne ovaj, sisati. I dobro je da sa svojim mlijekom prije hranjenja namažete bradavicu. Isto tako kad završite dojenje, također istisnite kap dvije mlijeka i ponovo namažite bradavicu. Nije potrebno izdajalicu nositi u rodilište, to ćemo odmah. Mi inače imamo i savjetovalište za dojenje. Sutra će, ne sutra, u 3.-4. možete isto tako se ulogirati. Bit će još jedna prezentacija o dojenju, kolegica koja će to isto voditi. Znači, kao što ste se ulogirali za trudnički tečaj, tako će biti i ovo. Tako da možete još eventualno saznati nekih stvari. Mi na području Hrvatske imamo grupe za potporu dojenja.
to je, to malo nas je korona, moram priznati, omela, pa smo te grupe malo i pustili, sad nekako opet skupljamo. Šta je svrha grupe? Potpora i pomoć majkama da uspješno održe dojenje nakon izlaska iz rodilišta. Nekada su žene živjele u zajednicama gdje je ono bila svekrva, pa ne znam, šogorica, pa su se znanja prenosila majka, pa su se znanja prenosila ono s koljena na koljeno. Mi smo sad nekako svi živimo u malim tim zajednicama i eventualno roditelji daleko i tako dalje, nema vam ko prenesti to. Zato smo mi osnovali zapravo grupe za potporu dojenja, da bi zapravo prenosile vještine i znanje majka majci. U tim grupama uvijek je i patronažna sestra, no međutim ona nije tu da drži vama neka predavanja, nego eventualno za neka stručna pitanja koju ne bi znali da može odgovoriti. A uvijek u grupi odaberemo majku koja ima najviše iskustva, ženu koja ima 3, 4, 5 djece ili ne zna, koja ima iskustva, i to je nekako majka majci. To, poanta je tome da majka majci prenese znanje. Evo, to sam sve rekla o tradicionalnim obiteljima. Evo, sad smo rekli, smo sve orijentirani na supruga, eventualno i medicinsko osoblje. Evo, tako da za uspješno dojenje, rodilište, prijatelji, djece. Majku će savjetovati nakon rodilišta, znači medicinske sestre, patronažne sestre u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Uloga patronažne sestre u njezi majke i novorođenčeta. Cilj je upoznavanje s ulogom patronažne sestre u skrbi za trudnicu, novorođenče, majku nakon poroda, te prikazati ukratko njegu novorođenčeta nakon povratka iz rodilišta. Ja osobno volim da moje trudnice koje žive na ovom terenu uglavnom mi se jave prije samog poroda. Da li je to 7. mjesec, 6. mjesec, 9. mjesec, u svakom slučaju volim se upoznati i mislim da je to dobro da potražite na svom području vašu patronažnu sestru, odete kod nje, mi najčešće smo u jutarnjim satima po ordinacijama, negdje do 9 sati, za 9 sati izlazimo na teren i nije loše da se upoznate sa njom, da vam eventualno izmjeri tlak, šećer i sve što treba, jer puno je lakše vam kad ste me upoznali već, pa ću vam doći nakon poroda doma, nego kad prvi put vam dolazi neka nepoznata osoba i nekakav ono, čovjek može misliti se, Bože dragi, ko zna kakva je i šta je, zato je važno po meni upoznavanje prije. Znači od 7, čisto da vidite, od 7 negdje do 9 prikupljamo prijave za kućnu posjetu, radimo individualni rad sa korisnicima, evaluacija rada i komunikacija s drugim članovima tima, patronažne sestre, znači osim u skrbi što imaju djecu, odnosno vas rodilje, imamo i kroničare, imamo dijabetičke bolesnike, imamo psihijatrijske bolesnike, imamo alkoholizam, imamo i drugih, znači korisnika s kojima radimo. Zato je važno da uspostavite dobro kontakt sa svojom patronažnom sestrom. Bar u našem Domu zdravlja Istok možete svaku patronažnu sestru otići na internet i ukucajte područje gdje živite i onda će se izbaciti koja je patronažna sestra na vašem terenu. I naravno kontakt telefon. Evo ga, to smo sve nekako sad rekli. E sad idemo na njegu novorođenčeta. Šta bi trebalo imati sve? Znači krevetić s tvrdim madracem, prikladna podloga za preslačenja, 2 kompleta posteljine, jedno 6 do 10 bodija, pelene ili jednokratne ili višekratne. Neke žene se znaju odlučiti za ove višekratne platnene pelene. Moje osobno iskustvo je ove jednokratne da su dobre, samo ih treba češće mijenjati. Nemojte jednu pelenu ostaviti 10 sati, nego ih mijenjajte, znači 6-7 pelena u toku dana da promijenite. Ako su ove višekratne, onda tu trebaju i nepropusne gaćice, tako da mislim da komplicira se sebi nekako život više, a ovo je ipak sve na neki način elegantnije. 3 odjeljca za spavanje, za svako tromjesečje, ovisno naravno o godišnjem dobu. To ćete prilagoditi naravno ako je ljeto, ako je vruće, onda ćete
štramplice, odnosno odjelca bit će tanja, pamučna, ako je zima može biti od frotira ili tako. U svakom slučaju sve što kupujete od tih stvari neka bude svijetlih boja, da ih lako održavate, da ih lako perete, jer ono baš ćete naći nekako odjelce, odnosno štramplice, nekakve štramplice mi zovemo, znači i gornji i donji dio u smislu kao pidžamica, onako joj tamno plave ili tamno smeđe, baš je jako lijepo, no međutim onda ste prisiljeni zapravo to prati na ruke, jer ne možete tamno plavo ili ne znam tamno smeđe ubaciti sa bijelim pelenama jer će to popustiti, a bijelo uvijek možete prati minimalno na 60 stupnjeva, a preporuka je ako su jednokratne pelene čak ići na najviše negdje 95 stupnjeva koliko na mašine peru. Od opreme je potrebno 2 trljačice, kada za kupanje je posudica za ispiranje, blazinice, četka za kosu, češalj, škarice sa tupim vrhom, sterilne kompresice za kupak, fiziološke otopine trebate i ne trebate. Dobro je da možda imate onaj mali okteni sept, octeni sept se piše, onaj mali, imate velikih i malih, 1,25. Ako bude trebalo čistiti malo oko pupka, dobro ga je imati. Od dječje kozmetike neka bude sve na bazi prirodnih aktivnih sastojaka, nemojte ništa kupovati puno u smislu te kozmetike, jer nama i dermatolozi savjetuju da što je manje bilo kakve kozmetike na kožu, to je bolje. Znači ovdje vrijediš što manje, to bolje. Evo, trebate jedan toplomjer imati, više nemamo živinih toplomjera nego digitalni, ili znači uvijek do 6 mjeseci djetetu, zapamtite to, mjerimo temperaturu u guzi. Što se tiče ovog na mjerenje laserske, onak sa onim laserske ili kako se već zovu sa zrakom ovo infra, to nije pouzdano. Znači djetetu mjerimo tamo gdje su na najbolji nabori, jer vi na čelu možete samo orijentacijno dobiti, a nama je važno kad dijete kuri temperaturom 39, nama je važno da li je to stvarno 39 ili je to 39,4, znate. Tako da u svakom slučaju, znači oni digitalni toplomjeri. Štapići od vate, komplet kozmetike, rekla sam, može ona Pavlovićeva krema, možete od Mustele nešto uzeti, ulje nekako dječje nam treba, jer zagrebačka voda je naročito tvrda, pa u nju uvijek stavljamo par kapi. Što se tiče vlažnih maramica, njih koristiti kad negdje idete, putujete ili tako, ali one blazinice kupiti, znači voda nam je nekako najprirodnija. Što se tiče njege pupčanog bataljka, mi imamo u Zagrebu 4 rodilišta, svako ima rodilište, neku svoj pristup tome. Ovi na Svetom Duhu, oni u principu na pupak ne stavljaju ništa. Neki kažu očistiti sa okteni septom. U svakom slučaju, ja bih voljela da vi oko tog pupka ništa ne dirate dok vam ne dođe patronažna sestra, jer ja procjenjujem u principu da li taj pupak stvarno treba očistiti sa okteni septom, da li vlaži, ili ako je on suh, onda je najbolje ostaviti, jer inače u kirurzi naši uvijek nekako kažu, ako je rana suha, neka ide suho. Ako vlaži, onda ju treba očistiti. Jel? Znači, zato je dobro da na neki način pričekate svoju patronarnu sestru. Evo, to je. Znači, ove pelenice isto tako, naročito kod muške djece, je jako važno da spustite do pupčani taljak nije otpao, da spustite pelenicu ispod pupka. Evo, danas sam imala jednu situaciju, dečko je ono, popišao se je doslovce po očima. Onda znate koliko curice, one uvijek piške dolje, zato kod njih i nije potrebno to dizati, ali kod dečke je jako važno spustiti to ispod pupka, da ne popiša i pupak i sve. Evo, to su, evo, ovdje vidite kako to izgleda. Znači, može biti, na ovoj drugoj sličici vidite, kvačica, negdje ih samo onako vežu sa sterilnom gazicom. Ako se javi crvenilo oko pupka rubno, prstenasto, to nije dobro. Kod otpadanja pupka može nastati eventualno granulom,
To je granulacijsko tkivo na mjestu gdje treba nastati koža, ne nastaje koža, nego nastaje kao divlje meso. Mi, bar naše patronažne sestre, imamo sve lapise, lapiziramo taj pupak. U drugim dijelovima možda grada neke sestre to ne rade, ali kažem, ne mogu zaista vam sad ništa reći. Ja pouzdano znam, govorim za kuću svoju, znači za područje našeg Maksimira, moje patronažne sestre sve su educirane, sve znaju izlapizirati pupak, da vas zbog toga ne šaljemo onda pedijatru. A ako neka ne zna, onda je apsolutno će vas poslati pedijatru da oni to u ambulanti naprave. Znači uvijek je dobro, znači bilo šta kad idete raditi oko djeteta, naročito oko pupka, prvo oprat ruke. Možete čak uzeti malo oktenisepta ili malo alkohola pa ih dezinficirati. Rekli smo presvlačenje 6 do 7 puta, pripremiti čistu pelenu, toplu vodu, krpicu, blazinicu, otvoriti prljavu pelenu te obrisati što više stolice sa djetetove kože, osušiti djetetovu kožu, znači kremicu za guzu uvijek stavljamo kad ste oprali guzu i posušili suho, znači ne na vlažnu kožu stavljati kremu jer onda tek to napravimo vraga. Imate ove Pavlovićeve kreme, imate JGL, Jadranski, Galenski, imate Bekutan, imate, znači bitno je da je dječja krema koja je maziva, koja nema u sebi nekako cinka, teškoga i tako. Postoje i onaj sudokrem, to se samo stavlja ako su erozije na koži, onda možemo staviti jedan blagi milimetarski sloj samo na tom dijelu, jer u tim sudokremima, to je jedan švicarski patent, on zatvara onda pore i on ima u sebi malo ovaj, u sastavu cinka, a to opet nastojimo izbjegavati sve što je. Rekli smo da koža novorođenča je 5 puta osjetljivija, potkožno tkivo je tanko, žlijezde lojnice i znojnice još nisu u potpunosti razvijena, podložna je koža negativnim učincima pa se svakako treba tretirati preparatima koji su isključivo namijenjeni dobi djeteta. Kod novorođenčata ne vrijedi, rekli smo, pravilo od viška glava ne boli, znači ovdje bi od viška glava bolila. Znači, ne preporučuju se kreme i kozmetika sa intenzivnim mirisima. Procjena je uvijek dobra u slučaju bilo kakvog osipa, pozvati ili patronažnu sestru ili se javiti pedijatru. Sad mi je Tomislav, samo molim sekundu, nešto mi je blokiralo. Tomislav? Ispričavam vam se, malo mi je nešto sa kompjuterom, da vidimo šta se događa. Imamo malo problema, malo molim vas za strpljenje. Oj, da vidim, tamo ne blokira ništa na njoj. To je da interneta. Nije to ništa na njoj. Proti puta interneta. A da se zamislio koliko, recimo, ja sad ne znam da oni koriste, a svi koriste sad. Ne znam izgleda koliko se tečeva danas. Možda je neko iza dva krenio sa svojim tečajem, možda je neko u tri. Pa do šest. Eto, dragi moji, što da vam kažem, eto, imaju... tehničkih poteškoća. Tako je. Iskočio je malo da internet ili...
Evo ga, uključuje se natrag. Evo, ispričavam vam se, malo smo imali poteškoća, sad ćemo nastaviti. Znači, odabir odjeće za novorođenče, kakvoća odjeće može utjecati na zdravlje, kod nabave odjeće, rekla sam, potrebno je voditi računa da je to od prirodnih materijala, prati svu posteljinu, svu dječju robu sa dječjim deterđentima, znači uvijek je dobro da su to u principu tekući deterđenti, jer ovi u granulama oni mogu imati, zapravo ostajati, da se dobro ne isperu i na neki način iritirati onda kožu djeteta. Izbjegavajte omekšivače, stavite dva puta na ispiranje, tako da je to u ljetnim mjesecima odjeću sušiti što više na suncu. Sad recimo ako se dogodi da još ono morate negdje u stanu ili ne znam, i ako imate sušilice, onda čak takvu odjeću nije ni potrebno peglati, jer ona prođe već određeni proces te topline da je na neki način ubija bakterije. Kupanje djeteta, u prvim danima uglavnom zbog pupka ne kupamo, imamo takozvano suho kupanje na podlozi. Kad pupčani bataljak otpadne, kad je pupak u redu, onda se kupaju djeca. Djecu kupamo, preporuka je dermatologa naših, oni kažu jednom tjedno, no međutim moja nekakva preporuka je da to ipak bude dva puta tjedno, jer mi se čini da je jedan put tjedno premalo. Nekada, možda će vaše mame znati vam to reći, djeca su se kupala svaki dan, međutim nekako se uočilo da ima jako puno tih dječjih neurodermitisa i da se stalno koža isušivala i zapravo se vraća onako kako su radile naše bake, da ne treba često kupati. Temperatura u prostoriji mora biti negdje oko 23 do 25, ako je dijete veće porođajne težine, ona može na 23 se kupati, dijete kad je manje porođajne težine, onda ta temperatura mora biti veća, kupanje se kupa u kadici, kupanje mora biti kratko, brzo, znači ne smijemo ga ostaviti dugo u vodi. Ne smijemo ga ostaviti dugo u vodi. Zašto? Zato što dijete ima veliku površinu kože na težinu, na svoju težinu i nema još dobro razvijen termoregulacijski sistem za temperaturu. Zato kažem, to je uglavnom vrlo brzo, nekoliko minuta. Kako dijete bude starije raslo, onda i koja minuta se oko kupanja može produljiti. Kožu oko oči obrisati vodom i blazinicom, uzimajući čistu vaticu za svako oko. Za čišćenje nosa i uha koriste se to posebno namijenjeni štapići, ali zapravo ja vam preporučujem da zapravo štapiće uopće ne koristite, nego da sa ručnikom dobro uho obrišete, jer vi slobodno možete prati uha, jer je uho, vanjsko uho od unutarnjeg uha odijeljeno sa bubnjićem, znači nekako uvijek krenite, ako sebi perem uši, normalno praći tako i djetetu, ali je važno nakon toga dobro obrisati. Evo ga, znači obratiti pažnju da ispod pazuha, ispod ušiju, ispred brade i u pelenskoj regiji, jer ovo na vratu često puta bljucnu, pa se to onako može zakiseliti, onako i tu mogu nastati malo crvenilo, tako da kod muškog novorođenčeta povući kožicu, to sam već rekla, kod ženskog novorođenčeta uzeti patice, uzeti malo ulja, otvoriti usmine i u jednom potezu one siraste naslagice koje se znaju dogoditi, očistiti, znači sa malo dječjeg ulja. Evo, tu ćemo sada imati sliku, znači pripremiti, vidite lijepo sve, uroniti, ako nemate ribicu ono, ili toplomjer za vodu, uronite cijeli, zapravo ne ovako dlan, nego cijeli lakat. I onda ako je temperatura vode vama odgovara, onako da je fino topla, onda je spremno za kupanje. Znači temperatura vode mora biti temperatura djetetova tijela. Obzirom da dijete ima 37,5-6 negdje temperaturu, znači i ta toplina vode je 37 do 38 je ok. Isto tako možemo oprati i oči od vanjskog očnog ugla prema korijenu nosa. Ako dijete plače kod kupanja, ostanite smireni, okupajte koliko ste ga okupali, izvadite ga iz vode, drugo kupanje, treće će svaki put će biti nekako uspješnije. Znači, bitno je staviti dijete polako. Recimo, ja kao patronažna sestra svako dijete koje je prvo rođeno
rođeno, znači novorođenče, sa majkom prođem kupanje i okupamo. Ako mama ima četvero djece ili rodila je četvrto, peto dijete, ona već ima iskustvo, mislim da to onda nema potrebe. Zato kažem, zamolite, dogovorite sa svojom patronažnom sestrom da prvi put okupate zajedno. Nikad ne ostavljati dijete bez nadzora. Pogledajte ovaj sličicu dolje, ono, stavili ga u kadu, lijepo tata razgovara na telefon. Isto tako, nema ovako naglo podizanje djeteta i naglo spuštanje djeteta u vodu, to je nepravilno. Znači, ako već i trebate ne znam, odnesti vodu iz kade, maknuti ili tako, uvijek djete treba staviti na sigurno, a to je znači u kinderbeta. Evo, to bi bilo sve. Hvala vam na pozornosti. Ja ću vas sad, ću se uključiti s vama, pa ćete 10 minuta ćemo ići na pitanja, pa ću vas moliti da postavite. Pitanja, ona. Da, ja ne znam koga se mi se pita za dozvolu. Ovo bi potrebno. Mm-hmm. I doktorica. Evo ovako, Petra. Kako mogu doći do broja moje patronažne sestre? Znači, ne znam gdje stanujete, otiđite na stranice grada Zagreba i po lokacijama upišite, ne znam, patronažna sestra za područje Vrbana ili, ne znam, patronažna sestra za područje Markuševca. I oni će vam, odmah ćete tamo lijepo vidjeti, znači popis patronažnih sestara i njihove kontakte telefona. Mislim da je to uređeno na stranicama grada Zagreba i kažem, bilo bi dobro da se onda upoznate i dobijete kontakt. Petra, opet da vidim, jer na internetu stoji samo ime bez broja, na primjer za moje područje je Antonija Tomić, a za zamjeni je Matija Rukavina. Koji je to dom zdravlja, ne znam, Petra, vi možete nazvati voditelja službe i pitati, stanujem u toj i toj ulici, koja je patronažna sestra, molim vas njen broj. I svaki voditelj službe će vam zapravo na neki način dati broj od patronažne sestre, jer mi imamo, bar mi u Domu zdravlja Istok, imamo svi službene mobitele, znači i u vrijeme radnog vremena možete uvijek sestru dobiti. Evo, to je. Madama, ako si Novi Zagreb, imam popis brojeva po kvartovima. Evo da, evo ona vam odmah daje mogućnost. Ivana, zovite ambulantu na adresu Vrbik, 10 u jutarnjim satima, ja ga preuzmi. Dobro, ok, evo Ivana ima pomoć tu. Ok, da vidimo dalje. Tanja? Bože, Isuse. Evo, također na internetu se može naći Excel naziv patronažna kontakt i tu je popis patronažnih sestara. Znači, evo, dobro, ok. Koje ulje biste preporučili, madama, koje biste ulje za kupanje? Znači, ja preporučujem dječje bilo koje ulje. Može biti od mustele, može biti od bekutana, može biti hipovo, može biti... Čak neke mame vole i maslinovo uzeti, znate. Znači, bitno je da je dječje ulje... Kažem, ako je ono, znate sigurno da je maslinovo ulje stvarno od neke vaše bake, none ili nekoga, onda kažem, nije ni to problem, ali u svakom slučaju dječje ulje. Koja je vaša preporuka do koje dobi dijete dojiti? Ovako, moja preporuka je svakako do 6 mjeseci. Ako je ikako moguće, do godinu dana. Nakon godine dana, već puno vas počinje raditi, onda možda možete imati nekoliko još podoja do druge godine. Ali iza druge godine svakako mislim da to više, da je to emocionalno više tješenje nego što je zapravo potreba djeteta za nutritivnim tvarima iz mlijeka. Znači, ajmo reći do godinu dana, evo, ova nekakva preporuka je svakako, ali ako imate mlijeka, a ako dijete jede druge namirnice, onda nije loše i do 2 godine. Ali ako dijete odbija sve druge namirnice i hoće samo prsa, e, tu imamo već problem. Tu imamo, jer zapravo dijete već sa 6-7 mjeseci počinje dobivati zubiće. Ti zubići moraju na neki način žvakati, moraju raditi, imaju svoju funkciju. Jer ako dijete sa godinu i pol dana isključivo na prsima, prvo najčešće je u anemiji.
To je definitivno dokazano da su djeca u anemiji, jer već negdje iza 16. 17. tjedna djetetova života otvara se novi prozor za nove okuse. Znači negdje iza 5. mjeseca idemo sa dohranom, ali negdje tamo u 17. tjednu dajte djetetu žličicu nečega samo da poliže, da znači da na neki način mijenja okus. Jer ako je samo na mlijeku, što god je dulje, iza godine dana ćete veći problem uvođenja dohrane. Znači dohrana od 5. mjeseca nadalje, a kažem možete i dati malo i tamo negdje 17. 18. tjedan. Nekako mislim da naši dječji gastroenterolozi su uvidjeli i sad nekako vraćaju, spuštaju tu granicu. Nekada je to stvarno bilo ono 6 mjeseci, ne prije. Sad se spušta ta granica ispod 5. mjeseca, tako da kažem opet ovisi o tome, kažem, kako dijete napreduje. Eto, ne znam da li ću madama to vam stići, za vidjeti, vratiti to za ponašanje djeteta, nisam sad to sigurna. Karlo, imate li preporuku položaja djeteta kod spavanja kod najbezpečnije zaleženog? Aha, ovako, što se tiče preporuke za spavanje, rekla sam vam, jedno spavanje leđa, jedno spavanje jedan bok, drugo spavanje drugi bok. Znači, treba apsolutno mijenjati položaje, jer kosti glave djeteta su mekane i onda ako dijete samo spava na leđima, naravno će to onda zaležati. Znači, jako je važno mijenjati položaj, jedan bok, drugi bok leđa, i rekla sam ono, iza hranjenja staviti malo na trbuh pod vašom kontrolom, da dijete malo jača vratne i leđne mišiće, da na neki način ojača. Klaudija? Klaudija, vi ste moja, ja sam vaša patronažna sestra, evo Saravnica. Naravno, javit ćete mi se na Ravnice u ambulantu utorkom i četvrtkom. Ujutro sam od 7 do 9 tamo. Došetajte se jednom pa ćemo se upoznati, pa ćemo dalje sve dogovoriti. Evo, Tanja. Da li se preporučuje novorođenče kod spavanja povijati da ruke i noge nisu slobodne? Ovako, Tanja, jučer sam vam to rekla, neka djeca koja su jako nervozna, gdje je nezreo CNS, kod neke takve djece gdje su rizična djeca, nije loše spustiti malo ruke da nemaju u području vidnog polja stalno iritiranje mozga. E, tako takve djece je dobro spustiti malo ruke. Inače, ako dijete je normalno, nema nikakvih razloga u smislu neuroloških, neka rukice budu slobodne, neka slobodno, za noge ne, noge nikako ne zamatati u smislu da ih fiksiramo nešto. Valentina, što se tiče Vinogradske, znam, naravno, jer mi puno dolazi sad od tamo djece, jer je i Merkur sad tamo preselio. Ovako, djeca dolaze iz rodilišta sa pučanim bataljkom. On je znači zavezani i može imati kvačicu, znači kvačicu plastičnu na samom pupku. To vi nemojte ništa dirati dok ne dođe patronažna sestra, ona će vam točno objasniti to kako se radi toaleta pupčanog bataljka. Imajte samo one sterilne kompresice, možda malo tirosura i oktenosept, ako bude trebalo malo će se naprašiti, ako ne, onda neće. Evo, tako da u svakom slučaju Vinogradska ide sa kvačicom. Anđela, što preporučujete kod kolika, kod djece, neki određeni položaj, nošenje djece? Ovako, što se tiče kolika, znači kolike najčešće idu od 14. dana nadalje i one zapravo imaju pravila trojnosti, znači javljaju se negdje, kažem, najčešće oko trećeg tjedna, traju do trećeg mjeseca i kad krenu u poprilici, traju 3 sata. I u toku tjedna bar se 3 puta javljaju.
Najčešće roditelji povezuju kolike sa malo probavnim smetnjama u smislu da se dijete ne pokaka dovoljno dobro i onda zapravo postane onako nervozno, plačljivo i tako dalje. To nisu prave kolike. Prava kolika, kad dijete ima pravu koliku, ne smiruje se dijete uopće na rukama, a ovo kad dijete traži pažnju, da mu izmasirate malo trbuščić, da stavite neku toplu pelenu, to u principu nisu kolike prave. Za one mame koje imaju puno mlijeka, ne bi bilo loše ono prvo mlijeko malo maknuti, jer u onom prvom mlijeku ima više ugljikohidrata. Jer onda dijete koje pije mlijeka koje ima puno ugljikohidrata ima više tih plinova u crijeva, pa ih to onda znam učiniti. Nisam do kraja napisala što sam htjela reći. Onda kažem, dobro je ono prošpricati dojku mlaz jedan, pa da dijete povuče mlijeko koje je masnije, koje je jače. Gdje smo sad dalje, da vidim. Kada je potrebno bebu početi mazati kremama za zaštitu od sunca? Pa trebala mi nekako napisati. Kažemo da dijete zapravo do godinu dana uopće ne bi smjelo izlaziti na sunce. Ako idete na more, dapače šetajte predveče, ujutro, stavite nekakav suncobran, znači ne izložite dijete direktno suncu. Tako da nismo skloni stavljanju bilo kakvih zaštitnih faktora na kožu djeteta. Naravno da proizvođači, svi će vam oni reći, ajmo odmah već sa 15 dana maži kožu i tako dalje. Ali moja je preporuka, znači ne ništa puno tih krema, jer nažalost dogodi se da već sa godinu dana dijete ima 10 alergena na koje izreagira zbog koje kakvih razloga. Jel? Tako da što manje. Filip? Što se tiče omekšavanja vode, znači kod kupanja, Filip, jako je važno, naročito mi u Zagrebu imamo dosta kamenca u vodi, naša voda je tvrda, zato je dobro staviti u kadu za kupanje par kapi ulja dječjeg, znači ili hipovo, ili maslinovo, ili mustelino, možda, šta znam, Johnson, ja nisam baš njemu sklona, ali bekutanovo, znači bitno je da je dječje ulje, jer onda tu zapravo omekšate malo tu vodu. Evo, to je što se tiče toga. Matea, što se tiče nosiljke, moja preporuka je i naravno na nosiljci već piše da može odmah prvi dan. Ja u principu dok god dijete samostalno ne može podignuti glavicu, znači kad ga stavite na trbuh, kad dijete samostalno osloni se na ruke i podigne glavu i drži čvrsto glavu, ona je onda spremna za nosiljku. Znači na taj način kontrolira mišiće već glave. Ne, mi moramo reći ako... ramenog obruča i vrata. To je bitno za nju, je bitno koje smo područje. Dražen, kako možemo doći do vas? Znači, ja sam sestra patronažna na Ravnicama. Na Ravnicama, mi ne spadamo. Imate moj, negdje isto na internetu, moj broj mobitela. Bilo šta da trebate, možete me nazvati, možete me kontaktirati, tako da u napiši svakom slučaju samo recite da ste bili na tečaju. Znači, za bilo kakvu informaciju voljna sam vam uvijek pomoći, savjetovati i dati, tako da evo, to bi bilo to za Gordanu. Madma, kapi protiv kolika. Ovako, što se tiče kapi protiv kolika, mi u principu kolike ne znamo zbog čega one nastaju. A u medicini vam je pravilo, ako mi nismo sigurni zbog čega nešto nastaje, onda naravno ne možemo ni postupati kako treba. Ovdje postoji kao nezrelost probavnog sustava, po meni najbliže. Druga stvar je da majka zna zbog nervoze svoje prenesti tu grižu, odnosno tu nesigurnost na dijete. Postoje sad na tržištu nekoliko vrsta kapi, zovu se ovo što moja pedijatrica najčešće koristi, to su Azicol kapi, to su znači za razgradnju ovih mliječnih šećera, jer ti mliječni šećeri znaju stvarati dosta problema i onda možete uzeti kapaljku, imate točno upute kako se one daju, no međutim postoji puno tih kapi. Ono što sam primijetila i ne bi vam savjetovala, svakako Espumisan,
Tamo isto piše da je za kolike, ali ono što ja vidim, a to je da takvu djecu to baš onako napuše, uznemiri i tako, tako da ovaj, za njih nisam baš sklona. Ali kažem, važno je i masirati malo trbuščić, staviti toplu ili pelenu. Imate inače i u Milleru kupiti onako jedan jastučić sa sjemenkama. Unutra su sjemenke trešnje ili od nečega i to zagrijete u pečnici u mikrovalnoj da bude onako toplo i preko bodija kad dijete ima grčeve, kad onako se grči, ovaj, staviti, jer svaka toplina odnosno smanjuje bol i spazam. Tako da ovaj, možete i to. To su sve nekako ovaj, metode koje su i naše bake koristile, one nisu mogle doći do takvih jastučića iz Millera, nego su zagrijale neku drugu, nešto drugo i stavile djetetu na trbuščić. To je Tanja, da li je za omekšanje vode dobro bademovo ulje ili iz gradske ulje? Odlično, bademovo ulje možda broj jedan u Tanja od svih ovih ulja što sam, jer bademovo ulje ima u sebi puno A vitamina i uvijek nekako znamo da sa bademovim uljem su se nastale ljepotice, ono definitivno je jako, jako, jako dobro. Ono je skuplje malo, ali ako si možete ga ovaj, ako ga možete priuštiti, dapače. Gordana i Draže, supruga će roditi 26. općina Maksimir. Ok, javite se ili ovdje u Hirčevu na naš broj telefona, isto možete ga naći na stranicama, pa ćemo vidjeti koja ste ulica i po, znači, točno znamo koja patronažna sestra pokriva koju ulicu, tako da je to sve riješeno i organizirano. Ana, što kad beba ima grč, kako postupati? Evo sad sam upravo o tome pričala, znači izmasirati malo trbuščić, staviti toplu ili pelenu ili taj jastučić da to i kaže koristiti ovaj Ezikol kapi. Inače, rodilišta već preporučuju i korištenje biogaje. Biogaja je čisti probiotik, daje se svaki dan 5 kapi. Zašto? Zato što kad se beba rodi, u njenim crijevima nema dovoljno crijevnih enzima da mogu na neki način mlijeko koje posišu se preraditi. Zato ono sam vam jučer rekla da se mamama ne savjetuje da kad rode ne piju više od 2 deci mlijeka, jer u kravljem mlijeku ima puno kazeina i ono je teško probavljivo, ali možete zato fermentirano nešto, recimo jogurt nekakav ili nešto što bi bilo prerađeno. Dobro, Madma, kako vas, znači E-Y-Azy-Col-Capi. Vlatka, samo malo, sad to ne znam. Da, sa laktozom, tako je, to je to. Da, možete, Azy-Col-Baby, evo upravo vam Vlatka piše, Azy-Col-Baby-Capi. Ima još pitanja? Ako nema, to je to, jel? Ajde. Ništa, ja vas lijepo pozdravljam. Želim vam svima da ovaj, budete u rodilištima suradljivi, da ih slušate, da aktivno sudjelujete i ovaj, evo, da rodite vašu zdravu dječicu tako da bude sve ok. A sve ove stvari ovaj, ćemo na neki način rješavati. Kažem, uvijek ćete naići na osobu koja će vam pomoći ili patronažnu sestru ili pedijatra ili liječnika ili tako. I još jedna samo možda preporuka, nemojte previše slušati. Ljudi jesu dobro namjerni, no međutim prijateljica, kolegica s posla, svi će vam htjeti neke svoje savjete davati. To vam je jako, jako teško ovaj, stvarno dati savjet. Ja sam nekad radila za UNICEF na SOS telefonu i onda su me ljudi zvali, ne znam, iz Pule, iz Osijeka. Ako vi ne vidite dijete, jako je teško dati preporuku. Zato kažem, svaka mama ima neku drugu priču sa svojim djetetom. Negdje slušajte instinktivno sebe. Ako vi kao majka slušate sebe, svoj unutarnji poriv, nećete tu puno pogriješiti. Evo, tako. Evo. Ja vas još jedan put lijepo pozdravljam.
Da, to je valjda to, onda rečeno je do 20, 29. i 30. dan, to je to, da. Eto, dragi naši, mi smo gotovi sa našim tečajem. Sve stvari ćete moći vidjeti na našem kanalu.